U Neretvu sam došla 75. prvi put. Moram priznat da nisam nikad ništa prije znala ni čula o Neretvi. U trećem mjesecu, negdje sredinom trećeg mjeseca, spustila sam se niz Ivan planinu koja je bila jako osnježena, teški uvjeti vožnje. Spustim se u Neretvu, a ovdje sija sunce, cvatu breskve, nebo jedne duboke plave boje kako može biti samo u proljeće. Trava visoka, žuti cvjetovi u njoj od maslačka. Ovako nešto lijepo nisam nikad u životu vidjela. Odmah je to bila moja prva ljubav i odmah sam znala to je mjesto gdje jednog dana želim živjeti.